Tražili smo da to bude 9 članova jer smo stvarno očekivali da će predstavnici sponzora popuniti ta mjesta, no međutim eto, oni su dali ostavke, jedan dio njih koji su bili u prijašnjem sazivu, te smo ostali nas 5 odlaskom Ivana Sunara, ostali nas 4 od 9, te stoga nismo bili legitimni. I tražili smo od vlasnika, odnosno grada Zadra, da se sastav nadzornog odbora smanji sa 9 na 5 članova, kako bi mi mogli biti legitimni. Grad Zadar, odnosno vlasnik, nije poslušao tu našu odluku, već je odlučio smanjiti nadzorni odbor sa 9 na 7 članova i prema toj podjeli također bi nas 4 današnjom sjednicom postali legitimni. No, međutim, danas se desila nova situacija, novi moment, a to je taj da je vijećnik HDZ-a Dado Burčul podnio ostavku putem javnog bilježnika, a da predstavnik vlasnika, odnosno HDZ, odnosno grad Zadar, odnosno Branko Dukić i njegova svita, nisu predložili novog kandidata o kojima se spekuliralo u medijima da bi to mogao biti gospodin Davor Karlović. Te stoga se ova naša dubioza, kako da je nazovemo drukčije, odnosno ne naša, nego dubioza KK Zadra, prolongira, odnosno nastavlja se i dalje, jer nadzorni odbor ni sa današnjim danom nije postao legitiman, pošto mu fali članova. Gospodin Babić, kojim smo komunicirali iz grada Zadra i smatrali da je osoba, pošto je on i autor statuta KK Zadra, smatrali da je osoba koja je relevantna za određivanje stvari unutar HDZ-a i vezano za KK Zadar, nam je tvrdio da se na samoj sjednici, odnosno na samoj skupštini, glavnoj može izabrati, odnosno predložiti novi taj član, pošto mi nismo raspušteni, nego smo samo izgubili legitimitet manjkom jednog člana. No, međutim, to nije tako. Javni bilježnik nam je to danas potvrdio. Ta zamjena HDZ-ova je trebala biti uvrštena u dnevni red. Nije, stoga ova agonija košarkaškog kluba Zadar se nastavlja. Da grad Zadar, odnosno vlasnik kluba, raspusti upravu na neki način, odnosno da ostavku direktoru Željku Žilavcu zbog toga što je njegovo financijsko izvješće nije prošlo naš nadzorni odbor. Konkretno, od prvog dana od kad smo tu došli, od kad smo preuzeli odgovornost, a to je jedini razlog zbog čega smo ovdje, bez obzira na našu ljubav prema klubu i prema ovome gradu, to je ta odgovornost. Jednostavno smo svjesni toga da košarkaški klub Zadar može egzistirati kao pravi klub, ali da jednostavno po ovim trenutnim postavkama pod kojim on funkcionira, jednostavno ne bi mogao niko funkcionirati, a kamoli jedan simbol kao što je KK Zadar. Direktor Žilavec iz uvida u financijsko stanje saznali smo neke frapantne iznose koje je odobravao direktor Žilavec i to je jedini razlog zbog kojeg smo na prošloj sjednici gradskog vijeća povukli kredit koji je prijeko potreban ovome klubu da bi završio svoje ugovorne obveze, odnosno da bi završio sezonu do kraja i isplatio ljudima koji su na neki način odradili svoj posao i više nego korektno, i mi smo im tu potpuna podrška i svim igračima i stručnom stožaru u svom poslu. Mislim da su ti ljudi zaslužili prije svega plaću za sad svoj rad. Razlog zbog čega mi ne želimo surađivati, ne želimo surađivati, mi smo od prvog dana i nudili ruku direktoru Žilavcu, on je taj koji je odbijao tu ruku od prvog dana, koji je odbijao naš inicijalni i osnovni zahtjev, a to je bila zahtjev za revizijom. Pravdao se da nema sredstva, no međutim na kraju smo otkrili da su sredstva i u tom trenutku kad smo mi ulazili u gradsko vijeće itekako postojala na računu košarkaškog kluba Zadar i da se ta revizija mogla pokrenuti. Bez obzira na nekakve priče u javnosti kako smo mi tu nešto na svoju ruku radili, mi kao nadzorni odbor smo se držali samo i isključivo posla nadzornika. Direktor je čak rekao da smo mi
tražili sastanak s igračima bez njega, bez prisustva njega, da je to apsurd, tako to je jedna živa laž. Igrači su sami tražili sastanak s nama, što smo mi na kraju i odbili upravo zbog toga što mi nismo ovdje došli kolportirati ko će igrati u kojoj petorci ili ko će igrati koliko minuta. Mi smo ovdje došli nadzirati financijska sredstva. Osobno sam mišljenja da su svi nadzorni odbori, odnosno nadzorni odbori gradskih firma koje se sufinanciraju od sredstava koja uprihođuju građani grada Zadra, da mora imati nadzor od predstavnika vlasti i predstavnika oporbe. To je po meni osobno demokracija. Uvidom u financijsko stanje košarkaškog kluba Zadar došli smo do saznanja da je direktor odobravao nekakve nebulozne troškove. A evo ja ću sad iskazati taj jedan trošak, to je trošak smještaja za igrače prve momčadi, ne samo prve momčadi, nego čak i za i neke juniore koji nisu s područja grada Zadra. Taj smještaj je iznosio, iznos tog smještaja je bio veći od 500.000 kuna, znači 505.000 kuna. I to ne bi ništa bilo čudno da je to iznos za cijelu godinu, nažalost to je bio iznos za mjesec i po dana. Točno od 10.8. do 29.9. košarkaški klub Zadar za nekakvih 8-9 svojih igrača je platio smještaj 505.000 kuna. Što mi smatramo da je neodgovornost, da je na neki način jako bezobrazno prema svima onima koji dan danas nemaju kanalizaciju, koji dan danas nemaju vrtićku skrb za svoju djecu, koji dan danas nemaju osnovne uvjete za život u ovom gradu, a ovaj klub se financira sredstvima, javnim sredstvima, sredstvima grada Zadra i mislimo da je to neodgovorno poslovanje direktora Žilavca i mi s tom osobom ne želimo surađivati. Razlika između košarkaškog kluba Zadar i košarkaškog kluba Cibona je ta da se u Ciboni očistila kompletna priča i da se sve krenulo od početka. I to je ono što smo mi željeli u klubu, da pače željeli smo surađivati sa direktorom, ali nakon što smo uvidjeli da direktor je u stanju i sposoban na takav način trošiti proračunska sredstva svih građana ovoga grada, mi smo jednostavno zaključili da s takvom osobom ne treba imati nikakve veze. Konkretno mogu spomenuti još jedan trošak, to je trošak, svi znamo za sponzore košarkaškog kluba Zadar. Jedan sponzor, odnosno konkretno Tomi Dučani, jedan dio sponzorskih sredstava uplaćuju u novcima, a drugi dio sredstava isplaćuju na potrošačkoj kartici. Konkretno taj iznos je 152.000 kuna. Mi do dan danas, nakon mnogo upita i svih mailova koje smo poslali upravi, nemamo niti jedan R1 račun za pravdanje troškova tih sponzorskih sredstava, tako da postoji osnovana sumnja da direktor troši sponzorska sredstva samo na sebe. Radi svega toga što smo izjavili, što smo izgovorili, mi kredit, odnosno pozajmicu, odnosno radi tog nesavjesnog poslovanja košarkaškog kluba Zadar, koji je doveo tu situaciju da je košarkaški klub Zadar sada u nemogućnosti, odnosno jednostavno bez tog kredita je nemoguće poplatiti sve svoje obveze do kraja sezone. Mi jednostavno u ovoj situaciji nismo spremni, niti ćemo taj kredit, tu pozajmicu vratiti na sjednicu gradskog vijeća, odnosno na suglasnost gradskog vijeća, dokle god je ta osoba na čelu uprave košarkaškog kluba Zadar.